slomljeno srce sastojci potrebno je 7 jajeta 7 kašika šećera 7 kašika ulja 1 čaša jogurta 2 kašike kakao 7 kašika brašna za fil 400 g čokolade 400 g pavlake za kuvanje 1 bočica ruma za dekorisanje 30 g šećerne prezle 30 g čokoladnih mrvica priprema umutiti jaja sa šećerom penasto kad se lepo umuti dodati ulje jogurt i brašno. Lagano promešati pa smesu podeliti na dva dela. U jedan deo staviti kakao. Pleh veličine 40 x 35 cm obložiti pek papirom pa istovremeno sipati i jedan i drugi deo. Jedan se jedne, a drugi se druge strane pleha. Peći na 200 c dok ne porumeni. Koru ohladiti pa preseći na tri jednaka dela po dužini čokoladu i pavlaku za kuvanje rastopiti na laganoj vatri, ne sme da provri i ostaviti da se ohladi. Hladnom čokoladom premazati sve tri kore. Prvu koru smotati u krug i staviti preko sredine platoa za tortu. Drugi deo obaviti oko prvog, a treći zaseći na tri dela i staviti da budu kao stranice trougla. Ostatak fila preliti preko cele tortice posuti šećernim srcima i čokoladnim mrvicama. Dobro rashladiti i uživati u divnom ukusu. Prijatno za najnovije recepte kliknite zvon s like i subscribe.